Obilježavanje najvećeg hrišćanskog praznika kulturno-umjetničko društvo Saničani obogaćuje organizovanjem tucijade. Oko 50-ak mališana, ali i nekoliko starijih, nadmetalo su o tome ko ima jače jaje. Ove godine po prvi put ova manifestacija održana je u društvenom domu u Rakelićima, pojasnio je predsjednik kulturno-umjetničkog društva Saničani Zvijezdan Grković. Ovo sad dani Vaskrsa, znači slavi se u svim našim srpskim domovima, a mi tradicionalno slavimo znači tu tucijadu, a od toga smo, što se kaže, i proizveli jedno malo takmičenje u tucanju jaja. To je neka naša tradicija, a uz to ide i kulturno-umjetnički program. Tako da ga svake godine održavamo. Ovo je već 7. godina. Ove godine smo prvi put ovdje u mjestnoj zajednici Rakelići zato što smo jednostavno dolje nam je u Saničanima manji dom, pa smo prešli ovdje i veći broj igrača, u stvari kulturno-umjetničkih društava koji su se javili. Uvertira nadmetanju u tucanju vaskršnjih jaja bio je bogat kulturni program u kojem su učestvovala brojna kulturno-umjetnička društva i izvorne pjevačke grupe. Pored domaćina i organizatora iz Saničana, igrom i pjesmom su se predstavili kulturno-umjetničko društvo 14. februar iz Debeljaka, Svilen Konac iz Prnjavora, Mirkovo kolo iz Vrbaške, folklorna sekcija Rasavci i Srpsko kulturno-umjetničko društvo dr. Mladen Stojanović Prijedor. Prvi put na ovu manifestaciju došli su i folkloraši iz Debeljaka. Došli smo na poziv ovog kulturno-umjetničkog društva iz Saničana. Drago nam je, prvi put smo ovdje, oni su već kod nas gostovali, jako lijepo je. Bit će tucijada, bit će folklora, bit će veselja povodom našeg Vaskrsa, predivno. Zadovoljstvo što je društveni dom u Rakelićima ovim povodom bio ispunjen zainteresovanim mještanima, iskazao je i gradonačelnik Milenko Đaković. Evo 7. po redu Vaskršnja tucijada ovdje večeras u Rakelićima, u lijepom društvenom domu koji je rekonstruisan, se održava. Vidite da je dom pun djece i njihovih roditelja. Inače, sve je to povodom našeg pravoslavnog Vaskrsa. Đaković je svim prijedorčanima hrišćanske vjeroispovijesti čestitao uskršnje praznike.